Ja sam Brazilac i živim u Brazilu, ali ovo je lista od 10 stvari koje sam napravio i koji mi se dogodilo i zbog moj ljubav prema Hrvatskoj. Prva stvar, bio sam u Hrvatskoj 4 puta. Više nego São Paulo i Rio de Janeiro zajedno. Upoznao sam Modrića osobno. Putovao sam 10 km samo da gledam Hrvatsku u Lige nacije. Gledao sam vatrenu utakmica u Hrvatskoj. Bio sam na derbiju Dinamo protiv Rijeka na Maksimiru. Bio sam u derbiju Hajduk protiv Dinamo na Poljudu. Pojavio sam se na hrvatskoj televiziji. Kolinda mi je poslala poruku na Instagramu. Pogledao sam cijelu seriju Bitanga i princeze. Jako nisam razumio baš sve. I počeo sam izvoju krištenje u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Što još fali? Možda naučiti hrvatske tečno, posjetiti iz Slavonija, Vukovar i možda moj najveći san jednog dana živjeti u Hrvatskoj.